A Matica Hrvatska na svom tradicionalnom božićnom susretu predstavila je iznimno vrijedno izdanje. Kao dugogodišnji član i bivši predsjednik Matice, akademik Stjepan Damjanović, upustio se u golem istraživački pothvat i napisao knjigu Matica Hrvatska od 1842. do 2017. kalendar rada i djelovanja. Nije ju radio, kako sam kaže, kao istraživački projekt, već kako bi u povodu 175. obljetnice Matice, koja je obilježena prošle godine, dao svoj obol i sažeo matičino djelovanje i značenje u društvu. Ja sam jako puno znao o svakoj od tih 175 godina u Matici i onda sam se odlučio za nešto što sam nazvao kalendar. To znači, u svakoj godini sam izvukao nešto što mi se čini zanimljivo današnjem čitatelju, a s druge strane što pruža određenu informaciju onima koji moraju u različitim prilikama, jer obnašaju neke dužnosti u Matici ili u Zagrebu ili izvan Zagreba, može im pomoći.